Ako se usvoji rebalans proračuna, prođe vladu i objavi se Narodne novine, da li se to smatra da su u tom proračunu istiniti podaci? Ministar financija, to je za vas. Da li se to smatra da su u tom proračunu istiniti, točni podaci? Ako je neki završni račun ili izvješće o izvršenju proračuna ili rebalansa proračuna za 22. godinu, a danas je 8. mjesec, usvojio upravni odbor i upravno vijeće, da danas je izražavam točno, došlo na vladu i vlada ga usvoji i objavi se u Narodnim novinama. Da li bi trebalo da u tim izvješćima stoje točni podaci? Znači, stoje? Trebalo? Sad ću navesti jedan eklatantan primjer. Te institucije se nalaze u istoj zgradi, jedna na drugom, jedna na trećem katu, na prvom ili na drugom. Kaže uvaženi gospodin Petar Majić i njegove službe da su Zavod zdravstvenog osiguranja uplatili, završeno, vidite što radi, točno, da je uplaćeno zdravstveno osiguranje za nezaposlene osobe 1.250.000 konvertibilnih maraka. 1.250.000. To je zaokružena brojka. Dok direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja, gospodin Crnac, kaže da je doprinos zdravstvenog osiguranja od službe za zapošljavanje na zaposlene osobe 1.000.000. Ja vas pitam sad, ministrice, predsjedniče vlade i ministre zdravstva, gdje je nestalo 250.000 maraka? Vrlo konkretno pitanje, službeni dokument, ali da vam kažem još jednom, da sam pripremio, odnosno pripremio i kaznena prijava, pa ćemo vidjeti ko će koga učiti ovdje. Ministrice financije i predsjedniče vlade, imamo ove dvije institucije, pa vidim čak i u programu rada vlade, zadnja točka tamo dnevnog reda, nema ništa po Zavodu zdravstvenog osiguranja. Nešto ima malo službe za poštavljanje, u Zavodu nemate ništa. Mada ima u izvješću o radu vlade za prošlu godinu, znači imamo tamo taj. Znači ovdje su samo cijeli broj, nema zarez. Ja gledam vaš rebalans proračuna, znači izvješće o izvršenju proračuna za 22. godinu, koji se nam predstavio na prošloj sjednici skupštine, u zareze, u fenige, 0,91 maraka, 114 miliona, 168 maraka. Ovdje toga nema. Ovdje svake godine od ovih participacije, znači od prvih je svake godine 900.000 maraka. Što je neistina. To su laži. To su kriminalna djela. Kaže, ne znam ja, dali su u izvješću. Evo ovdje kada su dali za potpomognutu biomedicinsku oplodnju, 200.000 maraka, to od 1.3. uzma federalni zavod za osiguranje, a u izvješću su najbolje da su dali za to 120.000 maraka. U proračunu imamo 6,5 miliona maraka data za lijekove, u ovom proračunu ide, a u izvješću za vladu imamo 6.836.234, vjerovatno je ovo točno. Znači, ovdje se pišu napomene. Znači, za ovo ide, da to kažem, kazana prijava, možda će i vas ministre ovo uhvatiti, jer ovi proračuni idu, znači, vama, ministarstvo financija, ovo je usvojila vlada. I ja sam znao da vam neće doći. Ja sam i prošle godine možda ovaj isto poslao dopis, imao sam nejasnoća, mislim, ovo je jasno. Pitam se s drugog kata na treće, gdje je nestalo 250.000 maraka? Ovi kada su ih platili, to je bila stvar. I svake godine oni imaju milijon, jedan milijon, od njih kada je predviđeno to da bude to i 23, 24, 25, taj milijon, svi si 400.000, 100.000, ne znam ja. Gledam koliko izdate iskaznica, kad ove godine od tih zdravstvenih iskaznica da su 100.000 maraka. Ako je iskaznica 5 maraka, znači da je prodato 20.000 euro, a u distribuciju dato 31.000, ne znam, a ove godine planirano 40.000. Ne, vi možete planirati, pa nije 4, nego 38 i 500, i ne znam, ja tako. U revizorskom izvješću, evo imate od participacije 917.000 i 700. Ali ti tu 17 i 700, ne, 900. Gotovo vidiš. Zato sam spišta, bi li trebali stajati točno do nas. E, ovo će njima, ali ovo ću ja sad s ovim proračunom jednim i drugim, navijel smo i Narodne novine, jer podnijeti kaznenu prijavu
protiv koga ne znam. Ali će to neko doći na tužiteljstvo i obrazloći. Evo zato. Volio da se ovdje možda ne bi bio ovakav da su tu. Da su tu. Ali vi ste u vašim programima i skupštine i predsjedniče vlade i vašim intervjuima dobro jednom dijelu govorio ovaj kolega Panić. Znači, počnemo ekonomski razvoj, društveno odgovorno, učinkovito organiziran župan. Ako vi ovo smatrate, a u zakonu proračuna, Narodne novine, 30/20, znači 30/20, članak 27, kaže da treba, znači, vlada upoznati skupštinu kad usvaja ovaj izvješće. Ja smatram da u dodatnim materijalima, kad mi dobijemo ovaj izvješće, kad dobijemo, da to nije upoznavanje skupštine. Da je to upoznavanje skupštine, govorio malo prije kolega Bandić, da dođe ovdje neko ili vi ste od vlade, kažete mi smo prošle sjednice vlade, usvojili to izvješće, da vi ste upoznati s ovom. Da vi, kad vas ja pitam, ovi uplatili 1.200.000, ovi kada su dobili 1.000.000. Da vas pitam, gdje je 250.000 da vi to meni trebate odgovoriti? A ne da oni meni kada poučavati Petar Majić, jer dugogodišnji političar, jel, da će on odgovoriti na pitanje predsjednika, pa i mene. Ali da je ovo prošlo kroz institucije. Ako je prošlo kroz institucije, onda će proći i kroz još jednu instituciju, to je tužiteljstvo županije zakona krize, a i više. Ja ću se maksimalno potruditi da ovo isto dan pročistim. Maksimalno ću se potruditi, znači, da ova izvješća gdje je pola proračuna, 70 miliona maraka je tamo, i više. Da zastupnice, da narod ne zna šta se dešava. Ne znamo šta se dešava. Vidim u ovim nacrtima zakona, prošli put sam svojim, da će i domovi zdravlja podnositi izvješće skupštine. Vrema da ću oni ne podnositi izvješće nama. To je jedino ovo županje, nigdje više. Znači ovakva izvješća, znači podnosite federalni zavod za osiguranje, reosiguranje, gdje ova naša direktorica bila, federalnom parlamentu i domu naroda, to znaju kolege se podnosi izvješće. Ne samo na vladi. I oni neće doći, neće doći. Doći na neku drugu instituciju. Radim se to ovdje izvješće vlade. Onda, evo uvaženi gospodin Petar Majić koji je poslao izvješće, ovdje on je poslao kada se obraz zapošljavanje u preambulu. Temeljem članka, kaže, Narodne novine, znači temeljem znači, zakona o proračunima i po članka 18 zakona o proračunima, Narodne novine 307, prilog 309 i 2240. Uputilo ovo okolo. Vidite vi koliko tamo, i vi kažete, društveno učinkovito organizirana i društveno odgovorna. Znači, neko je nama poslao dopis gdje u preambuli piše, znači, na sve ove Narodne novine u kojima to više ne piše. Koje mi izpravljujem, mi imamo, znači, sad si novi zakon, što je dođeš 30, znači, Narodne novine 30-20. Ovo nam poslao prilog 2007. 309 i 2214. Članak 18, toga više ne. Pa pravi nas budalo. I vas u vladu. Eto, na tada vas, ne vas, drugo to tamo, čisto to piše, idemo to poznati. Na ovo pitanje, gospodin Jurišić, što je, koliko sam upratio, dobro, putio se mailom, pa je odgovor bio od Zavoda zdravstvenog osiguranja, Zavoda za zapošljavanje, tu ima nekih razlika, ja mogu reći ako je ta razlika točna, ako je to tako da ću ja dodatni napravu potruditi da uvidimo zašto je to tako i da na sljedećem financijskom planu ćete definitivno imati tu informaciju i da ćemo raspraviti o toj informaciji na način da će predstavnici zavoda biti na sjednici skupštine, naravno sukladno pozitivnim propisima i procedurama koje to nalažu. Ja ću dodatno provjeriti te navode, kako ste vi to nadali i svi ovdje radimo u interesu što se tiče zdravstva naših osiguranika i poslanika, tako da evo, hvala vam na ukazanoj eventualnoj pogrešci i još jednom reći da smo mi ispoštovali iz ministarstva sve procedure u prilikom slanja tog financijskog plana jer na taj financijski plan koji donosi upravno vijeće daje mišljenje Ureda za zakonodavstvo, ministarstvo pravosuđa i ministarstvo financija. Ako je tu bila neka pogreška, to ćemo ispraviti i obrazložiti. Hvala. Zahvaljujem.
Ministre, svakom slušaju vama hvala što ste se javili, što ste nešto rekli nama. Ali ovo što sam ja pričao, ovo se desilo. Ovo se desilo, ovo je bilo 22. godine i ovo se više ne može popraviti. Ovo je svoj upravni odbor, svoj vlada Županije Zapadno-Hercegovačke, odjavno vladine imena Županije Zapadno-Hercegovačke. Ovo je zakon, ovo je zakon. Znači, ofrle pišu upravo. I prije. Vama hvala za ovo što ste rekli. U budućnosti ću se ja potruditi sve suprotno, sve suprotno. Što kaže tamo zakon u proračunama, znači Narodne novine 30/20, kaže da će o tim biti upoznati, upoznata skupština. Evo ja hoću pitati nešto, nema koga pitati. Pa zato sam naveo u onom dopisu, jer pošto je to prošlo u vladu, ali vlada je izmijenjena, pa možda ima neko kompetentno vladačin koji razli. Ja mislim da se ova ovdje mlada gospođa, ona se crveni zbog ovakvih mislari tamo, i ona nama dosta uzareze tamo, što je bilo. Sad mi možemo prijeti da ćemo, ne znam ja, da ćemo, ne znam, zaraditi 15.000 eura, kad zaradimo 14.720. A kad pišemo izvješće, isto kad imamo mi, ona godišnja za poreznu prijavu, točno piše koliko smo platili paušala, koliko mi profesionalni zastupnici para, tamo ovi neki jeli, koji imaju samo paušal, sve piše, točno u penima, i to je gubivo. Koliko će ovaj godin zaraditi, ko zna? Jeli, koliko živi, koliko je mrtav. Ali to su, znači, podaci koji... Ta. Onda sam ja, lani kada je bilo revizorsko izvješće, znači, lani je Zavod za zdravstveno osiguranje, 21. Zavod službeno zapošljavanje, cijelo vrijeme pišemo, plaćuje 1.250.000. To je nivo lani, preko. A to pratim. Ali u 21. su platili 1.174.100. Ali njih ne zanimljamo. Napišem 1.250.000, pa ovi kada da dobili milijon. Ja sam, evo, rekao, pošto su i njihovi dopisi onako jako drski, evo da ćemo se sigurno naći tih 500. A podnosit će oni izvješće ovdje, možda neće ja biti tada, ali će podnositi izvješća. U štecu, znači, vrlo brzo. Zahvaljujem.